to je veza na neki način povijesti i antropologije. U stvari naša DNK je jedan informacijski medij. I u tom informacijskom mediju su pohranjene brojne informacije i sve ono što smo mi tijekom naše prošlosti i povijesti prikupili. I naravno da je zanimljivo, kao što vam je zanimljivo na internetu istraživati pojedine sadržaje, tako vam je zanimljivo i u vašoj vlastitoj DNK. Mi smo zapravo jedna kompanija koja ljudima omogućava, dakle bilo kome od nas, da dođe do informacija koje su zapisane u njegove DNK. Kao što internet provajderi vam omogućuju da vi dođete do informacija koje su na internetu. Ova zapravo analiza koja se radi, znači DNK podrijetla se i odnosi u biti najviše na davne migracije. Znači, odnosi se na puteve ljudske vrste od korijena, znači od početaka. I ti putevi, znači tih seoba od Afrike preko Azije do Amerika i naravno u Europu su predmet zapravo izučavanja brojnih znanstvenih laboratorija širom svijeta. Mi možemo reći recimo da je vaš praotac, došao iz, na primjer, jednom migracijom od prije 20.000 godina ili prije 10.000 godina sa Bliskog istoka ili iz Srednje Azije, znači nekim od tih glavnih migracijskih puteva koji su dolazili u Europu. Tu vas možemo smjestiti. Znači,